hrvatski narode, Hrvatice i Hrvati, dragi moji prijatelji, pravašice i pravaši, evo, nalazimo se u Koprivnici. Vidite, ovdje je s moje lijeve strane sratište Hrvata, Danica. Ovdje su sa Blajburga komunistički bolševici doveli 10.000 Hrvata i pobili ih, znači, kod onog zida desno, tamo su kosti i tamo napred kod vodotornja. Ali došao sam do saznanja da vidite ovu kuću na samom tu čošku, vidite, tu je prelaz preko željezničke pruge, Mađarska Koprivnica, znači prva kuća, ova kuća, to nisam znao, to ja imam 59 godina, znam ju cijeli život, i ovu kuću tu drugu i treću, nisam znao ovo što sam saznao, a to je podrum. Taj podrum je sa zida. I nutra su komunistički bolševički zločinci obacali mrtve i žive Hrvate i žive i mrtve sa zidali. Ovdje u ovoj kući u podrumu se nalazi Huda jama. Kao u Sloveniji. Hrvate su ovdje sazidali u podrumu i ostavili ih bez hrane, bez vode, da umru u teškim mukama. Hrvatski narode, Hrvatice, Hrvati, ova kuća je kuća strave. Koprivnica je puna grobišta Hrvata sa Blajburga iz Koprivnice i ovoga kraja, zato što su se komunisti osvećivali, jer su 1944. godine 13.10. je bio napad na Koprivnicu. 20.000 tih zločinaca komunističkih je išlo na Koprivnicu i Boban sa svojih 2000 je porazio 20.000 partizana. I zato su se oni osvećivali ovdje u Koprivnici. Ovo je kuća strave. Nema grobnica i grobova partizana. Da su ustaše tako ubijali bez suda i presuda, to ne postoji. Neka komunisti kažu gdje su grobnice. Jasenovcu nema grobova ni Srba, ni Židova, ni partizana. To je bio ratni logor. A oni lažu. A to su najveći zločinci na zemaljskoj kugli. Ti komunisti, koja njihova djeca, unuci, pravunici danas vladaju Hrvatskom, vladaju medijima, vladaju, postali su menadžeri. A djeca Hrvata, dragovoljaca Domovinskog rata, onih djedova koji su ovdje ubijeni, mi nemamo nikakva prava. Mi smo proganjani u Hrvatskoj. A ti zločinci su tako ubijali da i danas vidite ovdje postoji, kako zove, grobnica. Znači u ovoj kući i u podrumu je preko 100 Hrvata sazidano i ubijeno. Živi sazidani, kao u Hudoj jami u Sloveniji. Ovdje je taj ulaz. Hrvatski narode, Hrvatice i Hrvati.
Ovdje je ulaz. Ovdje je ulaz. To je kuća strave u Koprivnici. Evo, tu je, nema jednog prozora. Nema jednog prozora. I ovdje dole je grobnica Hrvata. Da imamo, ponovno ponavljam, pravu vlast. Istražili bi ovaj zločin. I ako ima živi koji su to radili, trebali bi biti osuđeni. Vidite ovu kuću. A ovdje malo dalje, tu će oni 22.6. doći i lagati hrvatsku javnost kako su oni žrtve, a ko je žrtva? Žrtve su Hrvati. Evo vidite, ova kuća. Za ovo ne znam da li možda ima i ovim kućama, da li ovim kućama u podrumima su grobnice Hrvata. Moguće i to. Ne znam, ali za ovo znam sigurno da je ovoj kući, znači ovoj kući, prvoj kući, sazidano preko 100 Hrvata. Pobacani su bili nutra mrtvi i živi sazidani, da umru u mukama. Ali danas se usuđuju ustaše. Ali pobjednici pišu povijest, normalno, ali povijest je lažna. Povijest je laž. To je, urušava se. Evo vidite. S ove strane uz cestu, evo tu je prelaz, ovdje se ide za Đelekovic, znači ovdje je vodotoranj, ispod ovih zidina tamo također leže mnogo mrtvi, a u ovoj kući u podrumu sa zidani živi Hrvati, preko 100. I dan danas su unutra, i dan danas im je unutra grobnica i njihove kosti. To niko ne istražuje. Žalosno je to. Kad imamo komunističku vlast. Kad komunistička djeca vladaju. Unuci. Praunuci. Vidite, istina se ne sme znati, ali istina će se znati. I ovo je katastrofa. Koprivnica je grobnica Hrvata. Hrvatski narode, Hrvatice, Hrvati, zato ja kažem, Hrvatska nije slobodna, oslobodimo Hrvatsku. Bez borbe nema slobode. Hrvatsku ćemo vratiti narodu zajedno s Isusom Kristom. To si komunisti, bolševici, neka zapamte i veliko Srbi. Kad tad doći će dan oslobođenja. Doći će dan kada ćemo osloboditi Hrvatsku od komunističkog, bolševičkog ropstva koje je danas na sceni. Ovakvi monstrumi da u podrumu ove kuće sazidaju žive Hrvate i ostavi ih da umru najvećim mukama bez vode i hrane. Pa to su zlikovci, to su zvijeri. To su zvijeri, a njihovi unuci, praunuci, djeca vladaju Hrvatskom i danas. A oni su vladali do jučer i pričali laži kako su partizani bili dobri. A ne, Hrvatska je puna grobišta Hrvata. Slovenija je puna grobišta Hrvata. Čak i Srbija je puna grobišta Hrvata. Jer su s križnog puta dovodili ih s Blajburga u Srbiju. Ali i za vrijeme Domovinskog rata mnogi su završili u Srbiji. I mnogi se vode kao nestali. Evo hrvatski narode, Hrvatice, Hrvati, dragi moji Koprivničanci, evo ovo je prava istina. A smradovi dolaze 22.6. kod na onaj spomenik, vidite, partizanski centar grada kojega su doveli tu
i polažu vijence i lažu kako su ovdje bio ustaški logor, a ovdje nije bilo jednog ubijenog, nego su ovdje poubijani Hrvati na ovom području. Smradovi jedni, Gamat jedna, komunistička, bolševička, velikosrpska.